Alcatraz je otok u zaljevu San Francisca u Kaliforniji u SAD-u, površine 90.000 kvadratnih metara. Nosi nadimak The Rock, što znači stijena, hrid ili kamen. Od sredine 30. godina 20. stoljeća pa sve do ukidanja zatvora 1963. Alcatraz je glasio za najčuvaniji i najsigurniji zatvor u Americi. I baš zbog te činjenice postao je poznat zbog najpoznatijega bijega iz zatvora u povijesti. U Alcatrazu je zabilježeno 14 zasebnih pokušaja bijega u kojima se okušalo 36 zatvorenika, od kojih dvojica 2 puta. 23 ih je uhvaćeno, 6 su ubijena za vrijeme bijega, a 2 su se utopila. 2 uhvaćenih su kasnije pogubljena u državnom zatvoru Kalifornija. Službeno, nitko nikada nije uspio pobjeći iz Alcatraza, iako su 5 još uvijek na listi izgubljenih, pod pretpostavkom utapanja. Taj bijeg odigrao se 11. lipnja 1962. godine. Tog su dana Frank Lee Morris i braća John i Clarence Anglin pokušala ono što se smatralo nemogućim, pobjeći iz zloglasnog Alcatraza. Zatvor se nalazio na malom otoku usred ledenog zaljeva, okružen snažnim morskim strujama i hladnom vodom. Mnogi su vjerovali da bijeg odande nije moguć, ali ova 3 mjesecima su pripremala plan koji će kasnije postati jedna od najvećih misterija u američkoj povijesti. Pretpostavlja se da je cijelu operaciju organizirao Frank Lee Morris. Sve je počelo u njihovim ćelijama. Primijetili su da su zidovi iza ventilacijskih otvora oslabljeni vlagom i starošću. Koristeći improvizirane alate napravljene od žlica, komadića metala i motora usisavača, počeli su polako kopati beton iza svojih kreveta. Svaku noć radili bi u tišini, skrivajući buku uz pomoć harmonike i glazbe koja se puštala tijekom večernjih sati. Komadiće betona sakrivali su u džepove i bacali tijekom šetnji zatvorskim dvorištem. Nakon nekoliko mjeseci uspjeli su proširiti otvore dovoljno da mogu proći kroz njih. Iza zidova nalazio se uski servisni prolaz koji je vodio prema krovu zatvora. Tamo su napravili tajnu radionicu. Od više od 50 ukradenih kabanica izrađivali su improvizirani gumeni splav i prsluke za spašavanje. Sve su lijepili pomoću topline iz cijevi i pare. Znali su da bez splavi nikada neće preživjeti ledenu vodu zaljeva. Najgenijalniji dio plana bile su lažne glave koje su ostavili u krevetima. Napravili su ih od sapuna, papira i cementne prašine, a na njih zalijepili pravu kosu skupljenu iz zatvorske brijačnice. Kada bi stražari noću pogledali u ćelije, činilo se kao da zatvorenici mirno spavaju. Te noći, dok je većina zatvora tonula u tišinu, 3 bjegunaca provukla su se kroz rupe iza ventilacijskih otvora. Penjali su se kroz mračne prolaze i izašli na krov zatvora. Vjetar je bio snažan, a magla gusta. Tiho su se spustili prema obali otoka noseći improvizirani splav. Nitko ih nije primijetio. Negdje oko ponoći nestali su u tami zaljeva San Francisco Bay. Tek sljedećeg jutra stražari su otkrili prijevaru. Kada su pokušali probuditi jednog zatvorenika, lažna glava pala je s kreveta i razbila se o pod. U zatvoru je odmah nastala panika. Pokrenuta je velika potraga uz brodove, helikoptere i obalnu stražu. U vodi su pronađeni dijelovi splavi i nekoliko osobnih predmeta, ali tijela nikada nisu pronađena. Službeno, vlasti su zaključile da su bjegunci najvjerojatnije umrli u hladnoj vodi. Međutim, mnogi vjeruju da su ipak uspjeli pobjeći. Godinama kasnije pojavljivale su se misteriozne fotografije, pisma i glasine koje su tvrdile da su braća Anglin preživjela i tajno započela novi život. Do danas nitko sa sigurnošću ne zna što se dogodilo te noći. Upravo zato bijeg iz Alcatraz ostaje jedna od najvećih neriješenih misterija modernog doba.